Bog svima, idemo danas riješiti jednu vrlo praktičnu stvar, kako ispravno voditi našu evidenciju obrade osobnih podataka. I bez brige, nećemo se zamarati kompliciranim zakonskim frazama. Umjesto toga proći ćemo kroz jedan stvarno jednostavan postupak koji će svima olakšati posao. I naravno, objasnit ćemo zašto je to uopće važno. U redu, idemo odmah na stvar. Zamislimo jednu situaciju. Recimo, dođe nam nadzor iz Agencije za zaštitu osobnih podataka. I sad, što mislite? Koji je onaj prvi, ali baš prvi dokument koji će tražiti od nas da vide radimo li sve po pravilima? To je to. Ne neki pravilnici, ne odluke, nego baš ažurna evidencija obrade. To je zapravo naš ključni dokaz da znamo što radimo s podacima i da to radimo odgovorno. I baš zato ona mora biti uvijek uredna i ažurirana. A što je uopće ta famozna evidencija? Pa, najlakše ju je zamisliti kao neku vrstu osobne iskaznice za svaki naš proces u kojem koristimo nečije podatke. Bilo da se radi o pacijentima, zaposlenicima ili građanima. Ukratko, to je naša Excel tablica koja dokazuje da o zaštiti podataka aktivno brinemo. Dobro, sad kad znamo zašto je to bitno, idemo na onaj praktični dio gdje pronaći sve što nam treba i kako je to organizirano. I ne trebate postati IT stručnjak za ovo. Da bi nam svima život bio lakši, sve je na jednom mjestu. Nema traženja, nema lutanja. Naš odsjek za informatiku je pripremio jednu, centralnu lokaciju na zajedničkom disku gdje se sve nalazi. I sad ono što je super je kako je to organizirano. Imamo tu glavnu mapu, GDPR_evidencije obrade i unutra za svaku našu jedinicu, znači svaki odjel, svaka ispostava, postoji vlastita mapa. Tako da svatko zna točno gdje njegova evidencija ide. Nema nikakve zbrke. Sad dolazimo do onog, rekli bismo, najvažnijeg dijela. Kako zapravo upravljamo tim datotekama? Zvuči komplicirano, ali stvarno nije. S malo reda sve će biti pregledno i jasno, kako drugima, tako i nama samima. Cijeli taj proces možemo sažeti u 4, ali baš onako, jednostavna koraka. Pronađi svoju mapu, ažuriraj tablicu, daj joj ispravan naziv i staru verziju spremi sa strane. To je to. Idemo sad korak po korak. Ovdje je pravilo broj 1. Ispravan naziv datoteke. Znači, uvijek idemo po istom formatu. Evidencija obrade, pa godina, pa oznaka verzije, recimo V1. A zašto? Pa jednostavno zato da na prvi pogled, bez ikakvog otvaranja, znamo koja je zadnja aktivna verzija. Da izbjegnemo one nazive tipa evidencija, final, zadnja, gotovo, .xlsx. A kad mijenjamo onaj broj verzije, recimo iz V1 u V2, to radimo samo i baš samo kad se dogodi neka stvarna bitna promjena u tablici. Recimo, dodali smo neku novu obradu podataka ili smo promijenili rok čuvanja. Ako ispravljamo samo neki tifeler, nema potrebe za novom verzijom. Tako nam povijest izmjena ostaje čista i logična. I na kraju, što radimo s onom starom verzijom ili s dokumentom od prošle godine? Odgovor je super jednostavan. Arhiviramo je. Zamislite to kao da pospremate ured. Nećete baciti važne prošlogodišnje spise, nego ćete ih lijepo staviti u registrator na kojem piše arhiva. Jednostavno, uredno i, što je najvažnije, u svakom trenutku možemo vidjeti što se i kako radilo prije. Evo ovako, to točno izgleda u praksi. U mapi vašeg odjela vidite stoji samo jedna aktivna datoteka, a unutar te mape napravimo jednu podmapu, nazovemo je arhiva i tamo samo povučemo sve stare verzije, gotovo za par sekundi, a rezultat sve je čisto, pregledno i baš onako profesionalno. I sad se možda netko pita, dobro, zašto se uopće zamaramo s ovim? Pa, zato što ovih par klikova mišem ima ogroman značaj za cijeli naš zavod. Ovim jednostavnim, organiziranim sustavom mi zapravo dokazujemo da zaštitom podataka upravljamo kontinuirano i sustavno. To nije samo neko tamo pravilo koje moramo ispuniti. Ne, ovo je baš znak naše profesionalnosti i dokaz da smo ozbiljna ustanova koja brine o podacima građana. I za kraj, važno je da zapamtimo ovo. Svaki put kad ažuriramo tu tablicu i spremimo je po ovim pravilima, mi ne radimo samo neki administrativni posao. Mi zapravo gradimo čvrst dokaz odgovornog i zakonitog rada cijelog zavoda. Hvala svima na pažnji.